za što smo se zapravo danas i našli je prijedlog zagrebačkih socijaldemokrata oko posla koji je pred nama. Vi znate da se približava sezona alergija, pogotovo alergije od ambrozije. U gradu Zagrebu je 150.000, dakle 150.000 ljudi koji na ovaj ili onaj način boluju od alergije u kolovozu i u rujnu. Taj broj se penje na 250.000 i pogotovo su ljudi osjetljivi na biljku koja se zove ambrozija. Ambrozija se do sada, prema odluci grada Zagreba, od 2003. godine, dakle ta odluka je na snazi 20 godina, čupala zajedno sa korijenom. Na velikim površinama ta ambrozija se kosi, ali na način da se jednostavno kosi trava ispod razine od 5 cm od tla, da bi se što više tog, te biljke iščupalo, ili se tretira kemijskim sredstvima. Nažalost, ove godine to još nije ni krenulo. I upozoravam da će građani grada Zagreba, njih 250.000, imati velike probleme u kolovozu i rujnu, zato jer smo svjedoci da gradske komunalne službe i grad Zagreb dobro ne rade svoj posao. Primjer vam je Zrinjevac, koji je de facto, kao što ste mogli vidjeti u mjesecima koji su iza nas, jednostavno pola grada Zagreba ostavio nepokošenim, mada su nabavili robotske kosilice. Dakle, Zrinjevac je nabavio robotske kosilice koje navodno mijenjaju 5 ljudi, a grad je bio nepokošen. Inače, kod robotskih kosilica, tu nabavu, koja je također isto sporna, za vrijeme novog direktora Zrinjevca, dakle po Tomaševićevom mandatom, istražuje USKOK. Dakle, možete to pogledati, riječ je o spornoj nabavi, tamo će se očito i neke stvari događati i pretvarati u aferu, no to nije tema, isključiva tema današnje presice. Dakle, oni usprkos kosilicama nisu uspjeli pokositi travu, usprkos velikoj mehanizaciji Zrinjevca, zato što su vjerojatno otpustili 800 ljudi, dakle terenskih radnika, u onim otkazima koje su dobivali ljudi u Zagrebačkom holdingu, vidite i sami kako stoji ovo granje, jednostavno neodveženo, neprepiljeno, nesanirano, tisuće stabala pale su u gradu Zagrebu i to će sad stajati, nažalost, nekoliko tjedana, možda i mjeseci, zato jer jednostavno gradske službe ne funkcioniraju. I to se danas vidi. Prema tome, ja bih pozvao i apelirao na grad Zagreb, gradonačelnika i sve gradske službe da se prime posla, ali prije svega da se prime posla i počnu čupati korijen ambrozije, biljke ambrozije zajedno s korijenom, kako 250.000 Zagrepčana ne bi imalo probleme.